Oprez, u ovom videu ima pun kufer deranja i pretjeranog psovanja, te nije primjeren za ljude koji svaku pizdariju shvaćaju ozbiljno. Bok ljudi, ovdje Sansen i dobrodošli u moj svijet. Onaj ko malo više prati ovaj kanal zna da ne prati baš hrvatske medije. Međutim, Teta Iva svako toliko ima izlete na Facebook gdje neko nekad šera neke pizdarije iz naših medija. Pa je tako pročitala na glas jednu objavu iz našeg medija koja kaže sljedeće. Prijedlog novog obiteljskog zakona donosi niz promjena, bla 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 bla. Diljem Europe vrlo su rijetke države koje u obiteljskom zakonodavstvu imaju bilo kakvu definiciju, no hrvatski prijedlog je da ukratko, ako nema djece, nema ni obitelji. Ne znam. Kao da nije bilo dosta svađa i rasprava zadnjih godina oko riječi obitelj u ovoj našoj državici. Ko da nas je 500 milijuna buras, pa hajde bilo bi u redu da se malo podijelimo jer nam je gužva. Ajde malo još dodatno naši, vaši, njihovi i ostalo. Grupirajmo se u grupice, skočimo u okvire, u kutice jer zašto ne? Ide zakon da se istospolna zajednica ne može zvati obitelj. Sad se po novome bračni par bez djece ne može zvati obitelj, a ja vas pitam što je sljedeće. Ne brinite jer sam vam ja tu da dam sugestije. Evo, zapisala sam ih na papir kako bi se trebale zvati određene grupice i grupacije, te kako bismo trebali napraviti dodatne podjele u društvu, pa krenimo redom. U kategoriju ne obitelj neka spadaju samci, jer nema partnera, nema ni obitelji. Istospolni parovi, jer kaj oni znaju, njih su isto rodili i odgojili homoseksualci. Nevjenčani parovi, jer se u Hrvatskoj dobro zna da se bez papira niko i ništa. Bračni parovi koji su namjerno bez djece. Jer kaj s glavom? Kak se vi usudite uopće misliti da smisao postojanja nije rodit? Bračni parovi koji ne mogu imati biološku djecu. Jer ko vam je kriv šta ne možete imati biološku djecu? Znate vi šta traži da budete obitelj ako ne možete imati djecu? Bračni parovi koji su imali samo jedno dijete, ali im je poginulo ili umrlo. Jer ko vam je kriv kaj ga niste bolje pazili? Bračni parovi čije je jedino dijete odselilo u inozemstvo i izjavilo da neće glasati u dijaspori. Bračni parovi čije je jedino dijete izjavilo da je gej, trans, bi, queer i slično. Jer su ti parovi koji su odgojili tako što isto sigurno neki čudaci. Te osobe koje su posvojile. Da, jer nikad ne znaš hoćeš li dobiti mačka u vreći. Mislim, šta znaš, isto ono. Posvojiš dijete, a možda je dijete zapravo sa Marsa. Za kategoriju ne obitelj, prilikom vađenja osobnih dokumenata, potrebno je donijeti i iskoristiti fotografije u crno-bijeloj boji, jer je život njima rekao zbogom. Također, za njih se uvodi staro pravilo iz 80-ih godina, a to je kretanje po principu parnih i neparnih registracija, te su se dužni kretati po državi isključivo na njima označene dane, inače će završiti u zatvoru, ali isto tako i za 2 dana izaći, jer naše zakonodavstvo ima dosta rupa u svom sektoru, ali to sada nije tema. Iz samog naziva kategorije ne obitelj vidno je vidljivo da ta živa bića, jer ne znamo možemo li ih nazvati ljudima, ne mogu obavljati poslove namijenjene ljudima iz drugih kategorija, te se mogu prijavljivati i stručno osposobljavati samo za rad na pozicijama na kojima se isplaćuju minimalci. Budite sretni s tim jer ste i onako na teret državi takvi kakvi jeste. Također, prilikom ulaska u državu potrebno je koristiti trake sa nazivom svi ostali. Nadalje, u kategoriju polu obitelj neka spadaju bračni parovi koji imaju 1 ili 2 djece, jer to je solidno, iako su mogli poraditi na još kojem, ali solidno. Bračni parovi koji imaju 2 ili više djece i jedno je odselilo u inozemstvo, ali uz obećanje da će glasati iz dijaspore. Bračni parovi koji imaju 2 ili više djece, ali im djeca pokazuju izuzetnu sklonost razmišljanju i samostalnom donošenju odluka, jer je moguće da će imati neko drugačije mišljenje od ostatka. To ne mora više biti obitelj, to je sad već onda polu obitelj. Bračni parovi koji imaju djece, ali su se rastali i više ne planiraju imati djece s novim partnerima. Te bake i djedovi sa unučadi čiji su roditelji prerano preminuli, naravno zakonski određeno i kategorizirano prema tablici preuranjene smrti. Za kategoriju polu obitelj, prilikom vađenja osobnih dokumenata, potrebno je donijeti i iskoristiti mat fotografije, odnosno fotografije bez visokog sjaja. Kretati se mogu slobodno na sve dane, osim prilikom ulaska u državu gdje trebaju koristiti trake sa nazivom svi ostali. U kategoriju obitelj neka spadaju bračni parovi koji imaju 3 djece, ujedno nazvani obitelj. Bračni parovi sa 3 ili više djece koji su se rastavili pa dalje oženili i napravili još koje dijete. Bračni parovi koji imaju 4 ili više djece dobivaju sve povlastice od države koje uključuju ama baš ništa, osim posebne obiteljske titule krdo, te će dobiti poseban obiteljski žig na čelo da služe kao primjer svima ostalima.
Za kategoriju obitelj, prilikom vađenja osobnih dokumenata, potrebno je donijeti i iskoristiti fotografije visokog sjaja. Na graničnim prijelazima potrebno je koristiti trake sa nazivom obitelj. E tako. Važno je za napomenuti da nije potrebno dizati preveliku halabuku oko novih zakona, jer će i ostali važni faktori, poput odvojenih javnih prijevoznih jedinica, odvojenih toaleta, odvojenih škola, odvojenih vrtića, odvojenih parkova, te odvojenog zraka koji udišu, također biti dani na razmatranje na jednoj od idućih sjednica. Također, od izuzetne važnosti je za naglasiti da ove podjele po kategorijama nisu ovdje da bi podijelile ovu podijeljenu naciju, već su ove podjele nastale u dobrom duhu da će naša pronatalitetna politika procvasti i baš naprotiv od podjele spojiti ljude u obiteljske zajednice. Pretpostavljam da će idući prijedlog novog državnog slogana biti nešto poput "Jebe se, za Hrvatsku jaču nego ikad!" Uz obrazloženje kreatora slogana da, mislim, kaj je tu čudno, i Nokijina stara kampanja Connecting People se može svakako protumačiti i tko smo mi da to sudimo. Pa tako osobu koja bude zadnja odlazila molim da ugasi svjetlo i kaže "S Bogom pameti", a ja vas sve pozdravljam do nekog idućeg klipa. See ya! Istospolni parovi. Jer što oni znaju, njih su isto rodili i odgojili homoseksualci. Koncentracija. Bračni parovi koji ne mogu imati biološku djecu, jer ko vam je kriv što ne možete imati djecu. Isuse! Kako ovo zvuči, užas. Fakat ne znam, ono, kad čitaju te zakone, kad ljudi koji onak stvarno, ne znam. Također, prilikom ulaska u državu potrebno je koristiti trake sa nazivom "Svi ostali". Neće ovaj klip možda krasnije. Bračni parovi koji imaju 4 ili više djece dobivaju sve povlastice od države koje uključuju ama baš ništa. Ponovo. Dobivaju sve povlastice od države koje uključuju ama baš ništa, osim posebne obiteljske titule krdo, te će dobiti poseban obiteljski žig na čelo. Važno je za napomenuti da nije potrebno dizati preveliku halabuku oko novih zakona, jer će i ostali važni faktori poput odvojenih javnih prijevoza, odvojenih toaleta, odvojenih škola, odvojenih, sve odvojeno će ujediniti ovu našu fucking državu. Strašno.